čekaj, odaj se na smej. Osnivača bez kojega ne bi bilo ovoga skupa i ovih skupova zadnjih godina ovdje u Kumrovcu. To je drug Tomo Badovinac. Ovdje u Kumrovec i siguran sam da će se dobro provesti. Imamo jako dobru ponudu, imamo isto tako i što za pokazati ovdje u Kumrovcu. Pripremili smo se za sve ove ljude i nadam se da ćemo se isto tako u dobrom raspoloženju družiti cijeli dan. Evo, Josip Broz Tito, 42 godine od njegove smrti, 130 godina njegovog rođenja. Josip Broz Tito, najpoznatiji Kumrovčanin, Zagorec, Hrvat, jedan od najvećih povijesnih ličnosti u cijelom svijetu. On je naš bend, on je naš Kumrovčan i mi to nećemo sigurno nikad zaboraviti i nećemo dopustiti da ga ljudi zaborave i da isto tako da pojedine vlade pokušavaju staviti sa strane. Evo,